Bolid iza kojega stoji rad studenata Zagrebačkog sveučilišta i ove godine na međunarodnom natjecanju Formula Student na stazi u Bridgestonu. Dobro vam večer, pratite vijesti na drugom. Formula Student međunarodno je natjecanje tehničkih učilišta u konstrukciji bolida i njegove prezentacije. Na njemu sudjeluju i budući inženjeri strojarstva iz Zagreba sa svojom formulom. Marinu Veršiću otkrili su koliki trud stoji iza izrade bolida. Iza vrata ove garaže skriva se plod gotovo dvogodišnjeg rada 25 studenata. Bolid Kuna rezultat je preslikavanja njihova znanja iz teorije koju su sladili na fakultetu u praksu. Ovu jurilicu pokreće motor od 600 kubika, razvija 84 konjske snage. Obzirom da je masa ispod 300 kila, možete misliti kako su performanse, dakle ispod 4 sekunde stotke, a maksimalna brzina koju smo bili postigli je nekih 150. Na natjecanju na kojem će sudjelovati i ove godine moraju predstaviti bolid kao da ga pripremaju za serijsku proizvodnju. Da bi ostvarili što bolji rezultat, za statički dio natjecanja u svoje redove pozvali su i kolege s drugih fakulteta. Znači imamo i menadžmenta i samo konstrukcije, znači i strojarstvo i čak i pravo. Znači to je jedan projekt koji u principu mu je cilj ujediniti studente cijelog sveučilišta, a ne samo, nije povezan dakle samo isključivo sa strojarstvom. I cilj projekta je napraviti kompletnog inženjera, znači osobu koja će jednog dana biti sposobna za rad u Formuli 1. Dinamički dio natjecanja sastoji se od ubrzanja od 0 do 75 metara, vožnje osmice, slalom vožnje, te testiranje izdržljivosti na utrci 2 puta po 11 km. Studenti ističu kako je njihov bolid izuzetno ekonomičan. Na prošlogodišnjem natjecanju glede najmanje potrošnje goriva zauzeo je 4. mjesto u konkurenciji 64 bolida. U ukupnom poretku prošle godine zagrebački studenti bili su 35 od 64 natjecateljske ekipe. Ponaša se bolje što smo očekivali. Moguće, znači ima jako dobro ubrzanje, malo teži volan, ali da se misli nas kretati. Dobro leži u zavoju, ima dobre gume. Za ovu akademsku godinu i novo natjecanje u srpnju na stazi u Bridgestonu u pripremi je novi, još bolji bolid. FSB Racing Team za sada nam otkriva da će se zvati RIS. Namjeravaju ga predstaviti pod kraj ovog mjeseca. S obzirom na formule kakve trenutačno proizvode, nakon diplomiranja većina ovih studenata posao bi mogla naći u pravim ekipama Formule 1.